Dragi učenici, poštovani roditelji, želim vam lijep dan. Ja sam Reša Fazli, nastavnik bosanskog jezika i o tome ću vam govoriti ovih dana dok pratite nastavu za 9. razred iz bosanskog jezika. Današnja nastavna jedinica je potencijal i to je obnavljanje, pošto ste vi već radili ovu nastavnu jedinicu. Najprije ćemo pročitati jednu pesmu od Maje Porfirjeve. Da sam ja netko, poslao bih sve dječake, dao bih im igračke i pustio ih da se cijeli dan igraju i jure. Radili bi divne stvari, prekratki bi bili dani, voljeli bi svoje škole đaci, da sam ja netko. Kako vam se sviđaju ove želje? Šta biste vi učinili da imate moć? Kada će se izvršiti radnja izrečena ovim glagolima? Šta je izrečeno ovim glagolima? Potencijal ili kondicional ili kako ga mi na bosanskom kažemo mogući način je glagolski oblik koji kazuje mogućnost ili želju da se radnja vrši ili izvrši. Primjeri. Ti bi položio ispit i da nisi posebno učio. Ovdje se iskazuje mogućnost. Da biste uspjeli, morate više raditi. Namjera. Rado bih se upisao u gimnaziju. Želja. Ako bismo više učili, položili bismo ispit, uslov. Ovdje vidimo da potencijal, pored mogućnosti, kako ga mi i zovemo u našem bosanskom jeziku, i želje, kazuje i uslov i namjeru. Promijenimo jedan glagol u potencijalu. Doći. Ja bih došao ili došao bih. Ti bi došao ili došao bi. On bi došao ili došao bi. Mi bismo došli ili došli bismo. Vi biste došli ili došli biste. Oni bi došli ili došli bi. Kako se gradi potencijal? Potencijal se gradi od aorista, pomoćnog glagola biti, i radnog glagolskog pridjeva, glagola koji se mijenja. Zašto kažemo za radnog glagolski pridjev da se mijenja? Zato što iskazuje rodove i mijenja se po rodovi. U trećem licu množine se umjesto oblika biše, kako glasi u aoristu, upotrebljava oblik aorista za treće lice jednine bi, zbog navike nas kao govornika. Upamtite. Nepravilno i pravilno. Nepravilno ja bi čitao, pravilno bih čitao. Nepravilno mi bi čitali, pravilno bismo čitali. Nepravilno vi bi čitali, pravilno biste čitali. Da promijenimo pomoćne glagole u potencijalu. Pomoćni glagol biti, jednina. Prvo lice bio bih, drugo lice bio bi, treće lice bio bi, množina. Bili bismo. Prvo lice, drugo lice bili biste, treće lice bili bi. Pomoćni glagol htjeti. Jednina. Prvo lice htio bih, drugo lice htio bi, treće lice htio bi. Množina. Prvo lice htjeli bismo, drugo lice htjeli biste i treće lice htjeli bi. Dakle, kao što vidimo, pomoćnog glagola jesam nema, zato što on ima samo oblik prezenta.
Za domaći zadatak, djeco, obnovite sve glagolske oblike i vježbajte u svojim sestrama njihove gramatičke promjene kako biste ih što bolje naučili. Hvala vam najljepša.